Za veliki broj trkača ovaj događaj je zabilježen kao važan datum. Postoje oni koji godinama dolaze na krajišku zmiju i sad su već iskusni vozači. Iako je veliki broj domaćih, na ovu manifestaciju dolaze trkači iz zemalja širom regiona. Davno je to bilo, kad sam prvi put bio, to su ono, ajmo reći, bili onako, znači, bojažljivi počeci i tako dalje. Jest da je bilo 10 godina prije toga. U proteklih 7 godina mogu reći da mi je i zadovoljstvo i veselje doći raditi sa ovim ljudima ovdje koji se izuzetno trude organizirati ovu priredbu, podigli su je na međunarodni nivo. Ovo je sport koji zahtjeva mnogo rada i truda, tako da se za utrke vozači neprekidno pripremaju tokom cijele godine. Pripreme traju cijelu godinu, to nema koliko dugo, to pripreme uvijek traju i nikad nije završeno. To je nešto što se ne može nikad završiti i ne može biti spremno uvijek sve. Utrka je od velikog značaja jer spada u turističku ponudu grada Cazina, ali isto tako i u promociju automobilskih sportova u ovom dijelu Bosne i Hercegovine. Ova utrka je prije svega značajna za cijelu Bosnu i Hercegovinu. I kada je u pitanju šampionat Bosne i Hercegovine i kada je u pitanju turistički sadržaj. Na 20. jubilarnom održavanju Krajiške zmije podrška vlade Unsko-sanskog kantona ne izostaje. Krajišnici su ti Cazijani posebno koji se potrudili, kazali ovo će biti Krajiška zmija, ovo će biti staza za autotrku, ovdje će se svake godine okupljati najbolji vozači i ovdje ćemo imati jedan šampionat koji ćemo slati sliku kroz cijelu Europu. Sama činjenica da se ova utrka održava uzastopno od 1999. godine govori o tome koliko je zapravo značajna za autosportove u Bosni i Hercegovini.